sve što je dostupno Viliku sa javnog mesta. Ne može biti. Вода. А то. Надо подумать, шуму я окуп. Жуля, бежали! To je slikaška scena. Bolje reći blizu baš. Sad se nalazimo na neki 978 metara nadmorske visine. Na vrhu Ćava iznad zaseoka Popovići 978 metara i plus mojih metar i 80, skoro 1000 metara, 1980. Da, upravo tako. Evo ja, Marko na Riječkoj Ćavi, 978 metara i njegovih 2 metra, 980. Metra smo je dobro, manje više. Tu smo. čitati mleknjače. Govori da nabe pečurke postajem gatak. Imam to dosta toga, onda upad. Na vrhu Veliki Vrh, 1031 metar nadmorske visine. Još jedan uspjeh mladih planinara. Veliki Vrh. Na vrhu Veliki Vrh, 1031 metar nadmorske visine. Danas to je drugi današnji. I ne, tamo imečko brdo, bro. Aha.